U prostorijama Hrvatskog olimpijskog odbora ovoga tjedna opet jedna velika vaterpolska priča. Nisu se još dojmovi slegli od uspjeha naših barakuda na Eurosmotru u Zagrebu. Jedan velikan ovog športa, profesor Ivo Trumbić, prezentirao je svoj autorski uradak, priručnik Vaterpolo, namijenjen trenerima i svima onima koji žele znati nešto više o ovom športu. U njemu je gotovo 80% obima opisanih tehnika, metodika i taktika vaterpolske igre. A brojni gosti, sugovornici svijeta športa, apsolutno su dali podršku ovom dijelu. Ivo Trumbić, dugogodišnji vaterpolski djelatnik, nekada vrstan igrač, koji je objavio razne publikacije i priručnike, posebno u inozemstvu. No ovoga puta, hrvatska javnost, posebno vaterpolska, dobila je vrijedan stručni priručnik koji će definitivno učvrstiti bazu ovog športa. Zlatko Mateša, Ratko Rudić, Josip Čop, Milan Kolman, Danira Nakić samo su neka od imena koje smo susreli na predstavljanju ove knjige. Pa zaista dobili smo jedan udžbenik o vaterpolu, knjigu koja obuhvaća uglavnom sve aspekte koji su potrebni za pripremu kako igrača, tako i ekipe. Mislim da je to jedan veliki doprinos u samom razvoju vaterpola u Hrvatskoj i uopće. Takvi trenuci kao što je ovaj moment meni sa ovim lijepim riječima od Mateše i Ratka i svih koji su već održali i vaše prisustvo ovdje i knjiga koja je uspjela i nadam se da će pomoći u edukaciji svih igrača i trenera mi je stvarno ponos. A možete li sad povući paralelu? Kako se sad osjećate i kako gledate na sve to skupa što je bilo u Zagrebu i odnos prema vaterpolu? S naše strane mi smo odradili onako kako smo samo sanjali. Ja? Mislim da ipak poslije godina gdje mi smo stalno u vrhu i gdje mi održavamo tu jednu našu kvalitetu i zaista predstavljamo Hrvatsku na najbolji mogući način, mislim da bi nam trebalo malo pomoći da nastavimo tako i dalje. Za kraj sentenca, vama, vi ste jači i od sudbine, vama niko ništa ne može. Možemo li tako zaključiti priču? Pa dobro, mi se borimo i zaista nećemo mi odustati, nikakvi problemi nas neće spriječiti. Ali volio bi da imamo mogućnosti i da poboljšamo to sve skupno. Hvala vam lijepa i zaista vam hvala iskreno u ime Sporta nedjeljom za sve lijepo što ste učinili na Europskom prvenstvu i prije, a i ovo što nas čeka. Hvala vam.